Pozdrav svima, dobrodošli na Urad Sam ideje. Danas ću vam pokazati novi projekat, a to je kako da napravite vlastitu traku za kosu. Vidite, imamo dizajn zvjezdica i ovo je veoma jednostavan projekat. Ostanite sa mnom da naučite kako napraviti. Počet ću sa ovom vunicom Scarfie. Vidite kako izgleda. Biće dovoljna jer pravimo samo traku, a ne šal. Pa prvo ćemo da nađemo početak. Da vam pokažem fino. Boja je mint srebrna, 78% akrilika i 22% vuna. Koristit ću iglu od 6 mm, malo veća nego što je preporučeno. Napravimo čvorić. Ali vidite malo duže nego inače. I provučemo, pa još jedno. I sada imam 5 dijelova to jest 5 krugova na igli. I sve to zajedno ću da skinem sa igle i naravno spajam jednim dodatnim. I vidite kako izgleda. Sad ponovo provučemo, nastavimo dok nemamo 5 krugova na igli i sve to zajedno spojimo. I spojimo sve. Četiri i idemo dalje. I evo ga, ovo će mi otprilike biti veličina. Sada počinjem 6. ali ga ne završavam. Vidite, imam 5 oblika i sad umjesto da stavljamo prst, ostavljamo to na igli i uzimamo od prošlog, vidite, tu provlačimo, vidite, kroz ove praznine. Šest. I sada imamo ovdje 17.
I sada možemo da sve skinemo sa igle. I spojimo još jednim. Tako. I vidite, tu je naša prva zvjezdica. Vidite, rašće u tom smjeru. I imat ćemo zvjezdice, pa nastavimo dalje. Ponovo pravimo 5. Zatvorimo i spojimo sve sa jednim. I vidite, tu je još jedna zvjezdica. Vidite kako se spajaju i dolaze polako, sve više ih je. 5. I sve zatvaramo ponovo zajedno i spajamo. I evo ga. Još jedna zvjezdica se pojavljuje. I još jednom. I evo ga, ovo je moj prvi red. Vidite kako izgleda. Polako se formiraju zvjezdice. Još uvijek nemamo potpune zvjezdice, već samo njihove dijelove. Sad opet povlačim čvorić i pravim u visinu. Zatvaram. I opet počinjem tu sa 5. Zatvaram sve. I ovdje možete da vidite sada tu zvjezdicu, kako se dijelovi spajaju. I ova sljedeća će biti naša prva potpuna zvjezdica. Skoro gotovo. I evo ga, tu imamo prvu potpunu zvjezdicu. Divno izgleda, zar ne? I ponovo 5 i 2 puta po 6. I naravno sve to spojimo, skinemo sa igle. I evo ga, tu imamo još jednu potpunu zvjezdicu.
i spojimo. Sada imamo još jedan red i još jednu zvjezdicu. I vidite kako izgleda i taj drugi red. Na krajevima nije potpuna zvjezdica. Pravimo opet u visinu. Radit ćemo ponovo to, malo smo pogriješili. I opet kroz. Šest ponovo i zatvaramo. I evo vidite kako sada izgleda, samo nastavljamo raditi istu stvar. I mijenjaju se i boje, možda ne vidite fino, ali imamo tu srebrnu i mint zelenu. Pokazat ću vam kako izgleda nakon nekog vremena. Nastavite istom metodom naravno. U visinu 5 pa 2 puta 6. I evo me, nakon nekog vremena vidite da sam se pomjerila sa mint boje do sive. Došla sam do dužine željene. Ovaj materijal je divan jer ne spada sa glave, također je i rastezljiv i odgovara veličini glave, ali naravno uvijek možete vi izmjeriti. Pet, 6 i još 6. I zatvaramo. Moj posljednji red i sada mogu da spojim početak i kraj moje trake. Ovdje je početak. Sada ćemo fino da spojimo. Naravno moramo fino poravnati. Znači provučemo i nadam se da vidite fino. I provučem konac kroz. I onda malo više povučem. I prolazim kroz ove gdje se spajaju u stvari krak zvijezde. I samo tako nastavimo. Veoma jednostavno. Vidite kako sada izgleda. Proći ću još jednom da bude sigurnije. Samo unazad. I
ovdje završavam gdje je bio početak. Provučemo nit. I naravno možemo je skratiti. Prvo ću da napravim čvorić, da bude sigurno da ostane. Naravno još jednom poduplati. I sakrćemo ka unutrašnjoj strani. Pokazat ću vam, ovo je vanjska strana i vidite da se ne vidi. Divno izgleda. Sve je do vas, možete birate boju i kakvu želite vunicu. Meni se svidjela ova. I eto ga, nadam se da ste uživali. Lajkajte video. Ostanite u toku sa novim videima tako što ćete se pretplatiti na naš kanal. Podijelite sa prijateljima. I naravno, hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećem videu. Do tada želim vam divan dan. Ćao!